Evo nas opet, današnji cilj, vrh broj 25, Stari grad, Medvedgrad iznad Zagreba. Dosta vas sigurno zna za Stari grad, Medvedgrad, gore je i oltar domovine i tako kula, predivan pogled na Zagreb. Znači, poznata lokacija. Evo ga, krećemo iz lokacije Lukšići. To vam je u Zagrebu, potok Črnomerec, znači tamo negdje ćemo se parkirati, vidjet ćemo na mapi, se jako lijepo vidi gdje ćemo stati, gdje ćemo parkirati i koju rutu ćemo napraviti. Znači to je grad Zagreb, županija grad Zagreb, očekujemo sunčano vrijeme, iako je zima, ali najavljeno je 24 stupnja, tako da trebalo bi biti predivno vrijeme. Evo. To su znači ukratko informacije, pa sada vidimo rutu koju ćemo ići i onda krećemo. Ruta, evo ga, znači stići ćemo s autom ovdje negdje pokraj Šestinske ceste. Ovdje, evo tu ćemo se negdje parkirati. Mikulići, Lukšići, mali potok, potok Črnomerec, evo ga. Tu negdje ćemo se parkirati i onda ćemo napraviti ovako krug. Znači idemo ovdje u uspon, vidite ovaj crveno veliki uspon, pa idemo ovaj dio, uspon do Medvedgrada, tu ćemo sve snimiti oko Medvedgrada i pogled i šta god ćemo moći. I onda idemo ovdje do Kraljećinog zdenca, također snimimo i onda ćemo se ovim tu putem vraćati i nadamo se da ćemo imati pogled ovako tu na Medvedgrad negdje, dobar. Evo ga. Očekivano vrijeme hoda 2 sata 45 minuta, 6,75 km, 390 metara uspona. Evo ga. Uglavnom je planinarski put. Nešto malo je planinarski put. Nešto malo ceste i puta. I to je to. Alpski. Evo, vidite profil uspona, znači tu je naša odredišta. I to je znači cilj. Ovdje od Črnomerec, od potoka Črnomerec do Medvedgrada, Kraljećinog zdenca i povratak. Evo ga. Pa sad da vidimo gdje smo to stigli i gdje smo se ovdje uspjeli parkirati. Tu smo, evo ga, stigli smo, parkirali smo se. Sad ćete vidjeti gdje smo se parkirali. Kod velike neke brane za vodu. I tu ide sve, protječe voda i ovaj vodopada. I sad idemo ovdje gore, ovim putem. Evo ga, ovim putem, a tu smo se, vidite, parkirali. Stigli smo ovdje dolje po cesti. To vam je iznad Mikulića. Sad idemo ovdje gore. Pa da vam pokažem rutu prije nego krenemo. Evo ovdje u Sjenci. Gdje nema sunca. Nadam se da će se vidjeti. Nekad se vidi, nekad se ne. Evo ga, Medvedgrad, vrh broj 25, vidite. Navigation, start. Evo ga. Lokacija, ha, gotovo. Gotovo, savršeno smo se parkirali. Evo ga. Pa sad, znači, ovdje desno. Ovim desnim putem, evo ga, ovim tu putem krećemo. Evo ga, vidite. Idemo do Medvedgrada i onda ćemo se ovim ovdje putem vratiti. Napravit ćemo cijeli jedan gori krug, sve okolo. Evo ga. Pa vidimo se kod prve zanimljivosti. Penjemo se ovdje iznad gdje smo se parkirali. Po, čini se, biciklističkoj stazi. Ovdje su napravili onu za spuštanje mountain bike-ovima. Znači takvu stazu, vidite. Tu se gore spuste, ima i skakalonica i svače. Vidite kako je osigurano. Da lakše svadaju zavoj. Pa nastavljamo se penjati. I dalje ovdje gore. Veliki je uspon ovdje na samom početku. Tako nam je aplikacija pokazivala, pa
To je normalno, poslije će biti lakše. Izašli smo na Sljemensku cestu, znači na spuštanje sa Sljemena. I ovdje prvi puta vidimo Medvedgrad. Evo ga, tu gore idemo po ovoj stazi i vidite naš cilj. Evo, to vam je Medvedgrad. Prvi pogled na Zagreb, ovdje malo ispod Medvedgrada. Evo vidite, ovdje je cesta, dolje smo došli. Vidite svjetlo u Zagrebu. Evo, dolje sve se vidi. Iz Medvedgrada će vjerojatno biti još bolji pogled, ali evo da vidimo i odavde. Prvi pogled na usponu. Evo ga, izlazimo iz šume i stigli smo točno ispod Medvedgrada. Vidite. E, sad ne znam da li idemo ovdje lijevo ili desno. Uglavnom, moramo istražiti sve oko Medvedgrada. Moramo panoramu snimiti, uzeti žig, budući da je ovo jedan od hrvatskih vrhova. I tako, evo pa sad ćemo uživati u okolišu Medvedgrada. I vi skupa sa mnom možete pratiti, evo radimo jedan krug oko grada. Vidjet ćemo gdje je najbolji pogled, gdje su zanimljive stvari. I tako. Možda nađemo kakvu tabu pa pročitamo nešto o Medvedgradu i to sve. Sve ćemo riješiti. Evo, obnavlja se izgleda Medvedgrad, vidimo dizalicu. Evo, ovdje je zatvoreno. Tu unutra ne možemo. Vidimo gdje dalje ide staza, ovdje. Ovdje izgleda dalje ne možemo, sve je zaraslo. Vidite odašiljač od Sljemena. Planinarski domovi. Tamo negdje ćemo morati u povratku ići. Ne znam da gornja od donja ova planina. Evo ovdje još pogled vidite, pa idemo sve okolo s druge strane Medvedgrada. Ovud se ne može proći. Evo nas iz drugog kuta da vidimo Medvedgrad. Idemo i dalje sve u krug. Evo vidite kako je to veliko i kako će biti lijepo sad obnovljeno. Ja, idemo. Ja. Nadam se da uživate u pogledu, ja hodam pa evo ne komentiram, ali vidimo vanjske zidove. Unutarnje vidimo kućice. Ovo po čemu je Medvedgrad poznat, po ovim krovovima malim. Krovićima. Idemo prema prednjoj strani. Evo nas na samom ulazu. Ovdje vidimo zidine. Također sve se obnavlja. Ovdje će biti ulaznice. Tiket za ulaz. A ovdje na samim vratima nalazi se žig planinarski. Evo ga vidite. Ovdje je žig. Znači sad uzmemo žig pa idemo dalje još pogledati. Ako uspijemo kakvu panoramu uslikati.
Evo nas ispred, uspjeli smo ući. Da vidimo je tabo. Utvrda medvjedrat, vidite. Uljepo je. Da vidite, toren središnji. Skoro će se u njega moći. Unutra se radi. Idemo malo ovdje okolo. Ovdje predivan pogotni grad. Evo nam panorame. Zagreb na dlanu. Wow, predivno. Predivno, ljepše nego sam očekivao. Vidite to. Wow. Kako je tek gore sa središnjeg tornja. Gore je još puno ljepši pohod. Nije baš da imamo dozvolu, pa malo tiše pričamo. Ali evo, uspjeli smo doći ovdje. Napravimo jedan cijeli krug. Vidite kako je lijepo. Žig smo uzeli, evo sada vidimo rutu. Komut rutu, ako će se vidjeti gdje se nalazimo. Evo ga, komut ruta. Vjerojatno ocija je užasan, ali nalazimo se usred Medvedgrada. Usred Medvedgrada. Nešto malo vidi. Evo, pa sad idemo dalje do Kraljičinog Zdenca. Evo, sljedeće odredište Kraljičin Zdenac. I onda ćemo se pokušati iznad Medvedgrada da ga snimimo iz zraka, iz panorame. Da vidimo
Medvedgrad i cijeli grad Zagreb, pokušat ćemo se gore popesti na brdo. To nam je sljedeći cilj. Za toranj ne znam, nismo za sad uspjeli gore, ali i ovdje je super pogled. Evo još jedna tabela s informacijama. I sad napuštamo Medvedgrad. Evo ga. Vidjeli ste pa i više nego što sam očekivao. Nažalost nismo uspjeli doći do oltara domovine. Vidio nas je neki poslovođa pa smo morali otići. Ali eto, koliko smo mogli smo snimili. Pa sad idemo dalje do Kraljičinog Zdenca. Spuštamo se od Medvedgrada. Evo jedan znak na silasku s Medvedgrada. Pa ako vas zanima pogledajte. I sad idemo do Kraljičinog Zdenca. Evo nas kod izletišta Kraljičin Zdenac. Vidite. To je sve puno vode. Mislim da je zatvoreno izletište, tako da ne možete doći i uživati. Ali sad ću vam pokazati koliko tu vode ima. Planina je skroz oznaka. Znači to vam je Kraljičin Zdenac, izletište. Ima i ljudi ovdje. Kako voda lijepo po kamenju ide. Predivan je dan, tako da puno ljudi. Otok veliki. Kamenčići. Znači ovdje je najljepši dio, zato i najviše ljudi. Česma, ljudi toče vodu. Nadam se da vidite. Tu možete doći na toči vodu. Je li vredilo doći ovdje? Ja mislim da je. Tu možete automobilom stići. Sunčano. Te izletište. Kroz vode. Još se malo približimo. Kažem donji dio. Ako ima išta. Ovdje je neka ustajala voda. A lijevo teče fino. Brza protočna. Samo da ovdje da vidimo šta se može vidjeti. Ne volim baš ljude snimati. Da se neko ne pobuni. Budući da ljudi bez majice, sva što sam vidio. Zdravo. Je lijepo tu, ha? Se kaj vidi voda ovdje dolje. Pa, tu je zid. Najljepši dio je gore. Gore je najljepši.
Slikamo i to. E, se vi tamo uživajte. Pozdrav. Kuhinja ovo je zabranjena. Nema kuhinje već. To vam je to znači, kraljić izgledac. Uglavnom super, jako, jako lijepo. Vrijedi doći i pogledati. Evo ovdje se nalazi kraljićino vrelo. 1406. do 1894. Ovdje čak imamo i neki planinarski žitnjak. Evo vidite. Kraljićin zdenac. Aha, lijepo. Ovdje. Neko je žedan. Kad se hladiš čapi. I sad to voda gore, idemo dalje. Evo, tu gore. Gore iznad kraljićinog zdenca prolazi poučna staza Miroslavec. Evo, nećemo gore ići. Ali vidite, baš prolazi jedna djevojka gore. To vam je poučna staza. Znači, ako idete na Sljeme, možete lijepo njome počitati šta sve možete naučiti. Evo, još sam samo to vam htio reći, pa idemo dalje. Napuštamo kraljićin zdenac i sad idemo cilj nam je vidjeti Medvedgrad gore iznad oči po ovome stijeni. Sad se penjamo, izgleda kao povratak, ali sad ide samo penjanje, penjanje, penjanje. Vidite, to vam je bilo poznato izletište, sad više nije. Popeli smo se na ono što sam rekao da ćemo se samo penjati i sad se spuštamo prema automobilu i ne znam, ovo je možda čak i najbolji pogled na Medvedgrad. Vidite i naziv, ovuda vodi i staza i dolje kroz šumu se vidi malo Medvedgrad. Ne znam, nemamo baš onaj predivan pogled na Medvedgrad. Možda je neka staza gore više, možda planinarski dom. Piše grafičar i nešto tako. Možda je snijega bolji pogled na Medvedgrad. Iako ćemo vidjeti još na spuštanju, možda nas iznenadi neko mjesto. Ali evo, gledam baš na karti. Možda veliki plazur. Ili planinarski dom Risnjak. Evo, tako nešto, od tamo bi mogao biti bolji pogled, ne znam. Trebalo bi ići gore, ali nismo išli dalje. A sad, veli, možda nas iznenadi ovdje dolje kud se sad spuštamo, negdje ovdje dolje. Možda nas iznenadi neki savršeni pogled na Medvedgrad. Vidjet ćemo. Evo, pa idemo dalje, spuštamo se. Izgleda da smo pronašli savršeni pogled na Medvedgrad. Vidite, jedno što nije od iznad, nego je malo od ispod. Gledamo na Medvedgrad. Ali nema šume, nema ničega, baš se lijepo vidi. Evo idemo ovdje dolje. Vidite, tu se sve srušilo, se drveće. Preokrenute su panjevi od drva. Znači jednostavno vjetar je sve srušio. I od tu se baš vidi. Pa čista linija prema Medvedgradu. Evo pokušat ćemo dolje ovdje iz sredine. Bi trebalo biti najbolja snimka. Evo pa vi uživate dok ja hodam. Pa gotovo da i ne može biti bolje. Jednostavno je super.
Znači, ipak smo uspjeli pronaći pogled na Medvedgrad. Sam se bojao da nećemo jer sve je šuma, ali ovdje je. Vidi se super. Jedino gore, kao što sam rekao, negdje iznad bi mogao biti pogled iz zraka više na Medvedgrad. Iako da imamo dron, ovdje bi isto mogli dobiti lijepu, lijepu sliku iz zraka, snimku. Evo, to je znači bio današnji izlet Medvedgrad. Uspjeli smo ga snimiti, pa ja mislim da je jako dobro. Snimili smo sve okolo, snimili smo Vidikovac na Zagreb i pogled koji je spektakularan, to ne smijete propustiti. I evo, sad smo još za kraj snimili Medvedgrad. Pogled iz daljine, a opet blizu, pa više manje savršen, vidite to. Ovdje je najbolje moguće. Tu, o, čak se vidi Zagreb malo desno dolje, vidite? Znači, savršeno. Kad šuma naraste, više neće biti tog pogleda. Medvedgrad i Zagreb. I to je to, sve smo uspjeli snimiti. Sad jedino povratak do automobila, dolje do potoka. Mikulići. I povratak. Nailazimo na spuštanju, evo ga na jednu skulpturu. Ne znam da li bi to bio medvjedić ili nešto. Neko je stavio. Na ovom putu od Lokšića prema Sljemenu i Planinarskim domom. I ovdje još malo, evo, spuštamo se. I tu još malo se vidi Medvedgrad kroz šumu, ali nije baš. Imali smo tamo ono, malo prije smo imali puno bolji pogled. Pa idemo dalje. I evo nas, stigli smo napokon. Medvedgrad obiđen, evo ovdje smo i krenuli. Ovdje se već spustilo sunce, vidite, već zalazi, znači malo smo u mraku. Ali ima jedna dobra stvar u vezi toga, a to je da prvi put ćete vidjeti dobru rutu kud smo išli. Evo ga, sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo vidite, crveno je kud smo hodali. Sad idemo stop, finish and save. Ajde. Hiking yes, skip, i to je to. Vrh broj 25, Medvedgrad 579 metara. Evo vidite, vrijeme hodanja 2,07 sati, 8,34 km. 3,9 km na sat. Da vidimo profil uspona. 430 metara gore i 370 metara dolje. Evo vidite. Sad se valjda prvi put dobro vidi. Znači, treba nam ovako u sjeni da snimamo rutu. Evo ga. To je to. Medvedgrad obiđen. Tako, nažalost nismo uspjeli snimiti jedino oltar domovine, nisu nas pustili radnici, radi se, još nije završen Medvedgrad. Ne znam, ako neko može srediti da uđemo, nek komentira dolje ispod. Ili da sam stigao poslije radnog vremena, moglo se vjerojatno malo preko zida ili provući se i snimili bi sve. Ali sad ne mogu, baš tam rade. Evo. Znači, ako vam je ovaj video bio koristan i dobar, kliknite like, pretplatite se, pogledajte sljedeći vrh u našoj listi svih hrvatskih vrhovi, gdje obilazimo sve hrvatske vrhove. Evo, i tako, ne znam da li ima još šta vam trebam reći. Da, za starije
Ako ste stari, nemojte ići ovom rutom. Težak uspon, teško spuštanje, jako je strmo, mogli bi se ozlijediti. Znači, ako ste mladi u formi, nema problema. Evo, i to bi bilo to. Ima, vidite, puno vode. Starina, snimili smo i dobar pogled. Pogledajte. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!